Damir Kadrić rođen je 21. decembra 1988. godine. Osnovnu školu završio je u Magleju, a mješovitu srednju školu smjer zubni tehničar u Gračanici. Na stomatološkom fakultetu u Sarajevu stekao je zvanje doktora stomatologije. Živi, radi u struci u Düsseldorfu, Njemačka, na medicinskom fakultetu Univerziteta Duisburg-Essen, pohađa master studij, oblast implantologija i dentalna hirurgija. Drago mi je evo da i na ovaj način mogu pozdraviti našeg mladog sugrađanina Damira Kadrića, kojeg je život, posao, profesija. Odveli su te u Njemačku, tačnije u Düsseldorf. Damire, dobar dan i naravno hvala ti na ovoj prilici da razgovaramo malo s tobom o tvom životu, posebno evo u ovo vrijeme pandemije koronavirusa. Dobar dan, hvala vama na pozivu, prije svega što ste me se sjetili. Evo, znamo da si nakon školovanja u Maglaju otišao dalje za školovanje u srednju školu, da si napustio vrlo mlad, može se reći, svoj Maglaj, završio si u Gračanici srednju školu, ako se ne varam, i onda stomatološki fakultet u Sarajevu. Je li tako? Evo na početku malo kako je izgledao tvoj život, evo to obrazovanje, školovanje, sticanje znanja. Pa recimo nakon srednje škole, mislim evo kao što ste već pomenuli, navikao sam da mijenjam sredine i od srednje škole nekako sam bio prinuđen da napustim i Magla i neko to svoje okruženje na koje sam navikao. Međutim, u svim tim nekim postepenim koracima sam uvijek nailazio na svu sreću na još ljepše okruženje i na još bolje ljude i hvala Bogu uspješno sam uspio to i končati. Tako da je definitivno taj boravak u Sarajevu najljepši do sada dio moga života. Tu sam prije svega imao priliku da završim taj fakultet i upoznam neke ljude koji su definitivno moj život i kasnije obilježili. Prije svega mislim tu na svoju suprugu, jel, koja je tada bila moja djevojka, ona je također doktorica stomatologije, tako da eto, za vrijeme studija smo se upoznali i evo već 2 godine smo u braku, tako da su to sigurno neke stvari koje je i lijepa sjećanja. Kako je Damire bilo donijeti evo tu odluku otići iz Bosne i Hercegovine? Je li bilo teško prelomiti, je li bilo puno razmišljanja i vaganja onih za i protiv? Pa iskreno, iz početka je to bilo zamišljeno kao neka privremena varijanta. Znači nisam u tom trenutku kada sam spakovao kofere, što je bilo stvar najteže od svega toga, mislio sam da ću se ipak vratiti. Znači plan je bio sljedeći, da se dođe, skupi neko iskustvo, malo provede neko vrijeme vani, jeli, da se vidi kako se boravi, živi i radi. Također eventualno zaradi neka kinta kako bi se otvorila ordinacija u Bosni i Hercegovini. Međutim, ta odluka da ostanem ovdje u neku ruku bila vjerovatno nešto lakša nego da odem, iz razloga što ovdje sam se jako dobro uklopio u taj neki sistem rada i života, daleko od toga da je sve savršeno, da je bilo lagano. Međutim, jednostavno kada čovjek stavi na papir pozitivne i negativne strane, za mene je to stvar bilo da ostanem ovdje. Vagao si, dakle to bilo je sigurno puno više tih onih plus kada nešto rezimiramo, kada nešto odlučujemo, nego onih negativnih strana, neke odluke koje su važne za naš život i donosimo ih u određenom trenutku. Da, upravo tako. Naravno tu odluku nisam donio sam, nego u razgovoru i u dogovoru sa svojom suprugom. Ona je također uspjela ovdje da se etablira, ona radi u Holandiji, tako da je veoma ovako zanimljivo kada ispričamo ljudima da ona svaki dan u suštini putuje u drugu državu da radi. Živim u pograničnom nekom području pa je to moguće, tako da trenutno eto, radimo u Njemačkoj i u Holandiji paralelno, gledamo da izvučemo od ove države najbolje što se može i hvala Bog zadovoljni smo. Jel trpi nešto? Apsolutno. Zbog takvog života? Svakako da zavidim svakom onom koji može sa svojim roditeljima popiti kafu kad god poželi. Ja recimo koristim to vrijeme kada putujem na posao, trebam prilike pola sata i kada se vraćam, to je nekako redovna kafa sa mojim roditeljima, znači ujutru i navečer se čujemo, malo rezimiramo dan, razmijenim informacije, šta je to aktualno i tako. A šta bi mi da nam nije ovih savremenih tehnologija, pogotovo danas u ovo vrijeme? Pa sreća.
Evo, dakle, sa završenim fakultetom, naravno, nije završeno tvoje usavršavanje. Stomatologija je takva oblast gdje ima raznih mogućnosti za napredovanje, a ti si se odlučio za nešto vrlo interesantno u posljednje vrijeme, ja bih rekla u posljednjih nekoliko godina, a to je stomatologija. Je li tako? Tako je. Pa imao sam sreću da radim, odnosno da sam radio u obe ordinacije u kojem sam trenutno do sada bio aktivan, da su bile dosta implantološki orijentisane, pogotovo ova koja se trenutno sam zaposlen. Taj moj šef u stvari već preko 20 godina se bavi implantologijom, tako da sam svakako tu imao skoro svakodnevno kontakta. Međutim, mislim da je to jedna oblast koja je svakako napreduje iz dana u dan i koja treba da se dopuni u odnosu na moje fakultetsko obrazovanje. Zbog toga sam se odlučio na taj neki master program koji traje 2 godine, a od ove godine sam stvarno počeo s njim. Je li teško uskladiti i dodatnu edukaciju, dodatno obrazovanje, naravno i profesionalni angažman? Pa iskreno jeste, međutim u Njemačkoj je to sve toliko isplanirano i stvarno se potrudili, pošto je to paralelno sa zaposlenjem i svi ljudi koji tu u stvari studiraju, odnosno kolege su svaki dan u ordinaciji, tako da većinom imamo, recimo srijeda je ovdje dan koji stomatolozi nešto kraće rade, pa imamo predavanja popodne ili ti neki praktikumi koji se održavaju, uglavnom su planirani da budu vikendom, što naravno sad u sklopu ove situacije sa koronom vidjet ćemo kako će se odviti. Međutim, stvarno je tako isplanirano da vam bez opterećenja, da vam ne uskraćuje neko slobodno vrijeme previše, niti utiče na vašu profesiju svakodnevnu da to uspijete. Evo, napravio se određeni uvod i za moje naredno pitanje, kako se ova cijela situacija odrazila na tebe, evo na tvoju mladu porodicu, pandemija globalna u svijetu, kako je to utjecalo na tebe? Mi smo, recimo što tiče posla, jedna od rijetkih zemalja u Njemačkoj gdje su stomatolozi i dalje radili, prebacili smo se u neki kao mod, recimo, hitnih, odnosno rješavanja pacijenata pod bolom, to jeste samo one stvari koje stvarno nisu odložive. Međutim, recimo, moja supruga ne radi u Holandiji, tamo je Ministarstvo zdravstva donijelo odluku da se ordinacije zatvore, ostale su otvorene neke specijalizovane ordinacije koje imaju odgovarajuću opremu. Mi nismo dobili takvu opremu jer i ovdje postoje ordinacije, nego je ostavljeno nama kao ljekarima da odlučimo koje je to pacijente mi možemo liječiti, koje usluge možemo pružati i da u stvari mi sami odlučimo šta je potrebno, šta nije. Evo, vi ti si dakle i na određen način i angažovan, je li ima straha ipak mogućnost zaraze ili ne? Pa iskreno, bilo je svima nama šok iz početka, nešto je na što niko nije bio pripremljen, vrlo je malo informacija, čak i struka nije još upoznata sa svim aspektima ovog oboljenja, tako da naravno sve nas je iz početka u nekom šoku uhvatilo. Međutim, evo, prošlo je mjesec dana, mi smo i u ordinaciji razvili neki sistem smjena kako bi uvijek jedan tim radio odvojeno od drugog. Međutim, vidi se i na ljudima kada se ode u samoposlugu ili kada se ide prošetati, stvarno ljudi gledaju da drže taj neki razmak, kreću se po dvoje maksimalno, ili recimo neko sa djecom, pa vidi da su to ukućani, jel? Uglavnom su male grupe ljudi, nema neke priče, ne zaustavljaju se na ulici, tako da smatram da se poprilično disciplinovano ponašaju, međutim, svakako se osjeti da je to mnogo, mnogo drugačija situacija nego na nešto što smo mi navikli svaki dan. Šok je ovo bio za sve ljude u svijetu, ja bih rekla, nikada se nismo suočili sa nečim ovakvim, mada smo mi, evo, ako gledamo taj neki globalni, ovaj lokalni zapravo nivo, mi u Maglaju imali smo strašne rat, katastrofe, poplavu, ali ovo je nešto što je prevazilo sva naša očekivanja i ono o čemu smo razmišljali da se može tako nešto desiti. Vjerujem, evo, pratim iskreno tu situaciju, Magla je što putem interneta, što od priča, odnosno informacija koje dobijemo od roditelja i rodbine. Mislim da se do sad to poprilično dobro rješavalo s obzirom na uslove u kojima se to radi. Nažalost, eto, došlo do nekog širenja, ali ja vjerujem da će se ljudi dovoljno disciplinovati da svojim ponašanjem to uspiju suzbiti i da se to što prije ostavi za nas. Evo, gledajući i prateći tako kako vlade određenih evropskih zemalja daju preporuke i mjere svojim građanima,
Dosta je to različito. Evo, Švedska je prepustila, kako oni to kažu, na savjest građanima kako će se ponašati u vrijeme ove pandemije. Njemačka je hvali mnoge i mjere koje su poduzete i da je manje oboljelih, da manje je smrtnih slučajeva, da je Njemačka i naravno nadležni u toj zemlji da su poduzeli dobre mjere. Kada je u pitanju pandemija koronavirusa, šta kažu pod navodnim znacima obični građani na te mjere? Pa iskreno, oni se svakako vode tim brojkama koje se svakodnevno prezentuju u dnevnicima i informativnim emisijama. Smatram da je Njemačka pokazala jačinu zdravstvenog sistema samim time što su u vrlo kratkom roku uspjeli udvostručiti ili utrostručiti broj intenzivnih mjesta za pacijente. Tako da mislim da to svakako jedna stvar koja je pokazatelj jačine zdravstvenog sistema. Imam prijatelje i kolege s kojim se čujem također u Švedskoj. Iskreno, taj njihov režim, čekam još uvijek kako će žrtve donijeti stvari, kako će se pokazati. Međutim, mislim da Njemačka je donijela neku odluku da želi iz ovog izaći sa minimalnim žrtvama. E to sad sve ljudi prepoznaju, kažem, kada gledaju informativne emisije, nema drugačijih načina da se informišu ili putem interneta. Naravno, ekonomski faktor je onaj koji poprilično smeta, recimo, građane. Međutim, teško je u ovako kratkom vremenu paralelno sa širenjem ove zaraze, u stvari naći neki pravi moc da bi svako bio zadovoljan. To je vrlo teško. Je li vrijeme tako da se mogu praviti neki određeni životni planovi? Pa mislim da je sad sve nekako na nekoj pauzi. Svi mi čekamo da vidimo kako će se razviti. Vjerujem da ovo sigurno neće imati neki epilog još neko vrijeme. Znači, morat ćemo sačekati da vidimo kako će se sve razviti. Pak i na cijeli svijet je zahvatilo, tako da ne možemo mi sad reći ako Njemačkoj bude ok da je to savladano. Znači, mora biti apsolutno na svim mjestima neka odgovarajuća situacija. Tako da mi se držimo nekih planova koje imamo, samo ćemo sad vidjeti koliko će trebati vremena da se to sve realizuje. Kakve su tvoje ambicije i želje? Naravno, kada je tvoja profesija u pitanju i to stručno neko usavršavanje, je li se završava sa onim što sada trenutno radiš ili želiš i dalje? Pa moram priznati da sam jako ambiciozno ušao čitao ovu priču i bile su mi takve mogućnosti. Nekad sam imao iskreno i više sreće nego pamet u nekim odlukama. Tako da sigurno neću stati na ovom. Cilj je svakako, obzirom da smo oboje stomatolozi, samostalnost. Sad je pitanje naravno trenutka, obzirom da imaju određene prednosti kada ste zaposleni, ne nosite definitivno posao kući. Tako da vjerujem da ćemo iskoristiti još dok su te mogućnosti i dokle god možemo, dok bude još pozitivnije da neki odnos zaposlenog. Međutim, kasnije svakako treba gledati da se osamostalimo. E, u tom slučaju će naravno presuditi obostrana interesovanja. Međutim, nakon ovog mastera eventualno postoji dalji korak, to je doktorat, zbog toga što donosi svakako neke prednosti u ovom društvu, naročito ako vi dolazite sa nekog fakulteta koji nije iz Njemačke. Tako da je to eventualno neki daljni korak, međutim vidjet ću da li ću imati iskreno snage i želje da to ostvari. Možda evo iz razloga što si ostao tu, ideš i dalje na usavršavanje, rekla bih da su te tvoje njemačke kolege vrlo dobro primile. Pa iskreno sam zadovoljan, osjećavam se jako ugodno i moram priznati da prepoznaju, mislim generalno smo mi, ova moja generacija, mogu reći počeli nekako mijenjati tu sliku generalno Bosanaca ili ljudi iz bivšeg, područja bivše Jugoslavije, jer stvarno sad, nažalost, opet kažem, velika količina mladih obrazovanih ljudi došlo ovdje da pokaže stvari na što smo sve sposobni i dobro su se etablirali i čak ljudi u mom okruženju, mislim, stvarno je, ja se ponosim svakim uspjehom nekog mog prijatelja, nebitno su narodnjaka što bi rekli, jer jednostavno šaljemo sliku neku drugačiju u svijetu nego što smo do sad možda činili. Tako da, mislim, mi se stvarno jako lijepo osjećamo, nadam se da će biti tako i u budućnosti. Znači li to da ti svoju budućnost ipak vidiš u Njemačkoj? Van granica Bosne i Hercegovine, bilo gdje da te životni put odnese? Apsolutno, mislim, čak ne mogu reći da će mi se put završiti u Njemačkoj, još uvijek je upitno. Tako da trenutno ne razmišljam o povratku jer jednostavno uslovi nisu takvi da bi za mene bili trenutno atraktivni. Ne kažem, možda u nekoj drugoj životnoj dobi, vjerovatno ću posmatrati stvari drugačije, bit će možda neke druge stvari, prioriteti.
Međutim, trenutno smatram za narednih nekoliko godina da ću definitivno gledati da izgradim ovdje put. Misliš li na Maglaj? Naravno, mislim, pogotovo jel, najdraži ljudi u mom životu su još uvijek u Maglaju, tako da ne prođe dan kada mi, odnosno kada ne pomislim i kada ne razgovaram sa svojim roditeljima, tako da Maglaj je definitivno neizbježan i na godišnji odmor kada se dolazi iskreno najljepše okruženje u kojem se mogu nalaziti. Šta bi bila evo, tvoja poruka evo, onim ljudima koje voliš, koje cijeniš u Maglaju i naravno svim Maglajkama i Maglajlijama? Pa prvenstveno, obzirom na ovu trenutnu situaciju, želio bih im puno snage, discipline da uspiju prebroditi i ovu krizu. Mislim da nije nemoguće, mirnu glavu i nadam se da će ovo što prije proći, da se vratim nekom duhu koji smo mi navikli u Maglaju. Evo, kako kaže moja kolegica, kada pita ona svoje sagovornike, što je to prvo što ćeš napraviti kada se ova cijela situacija smiri i kada se proglasi da je pandemija stvar prošlosti? Pa iskreno mislim da ću gledati da što prije posjetim svoje roditelje. Znači, to je bio definitivno prioritet da se vidim sa roditeljima i porodicom, a sve ovo ostalo se svakako onda može planirati na neki mirniji način. Međutim, mislim da je to stvar, evo, trenutno nismo se vidjeli već neka skoro 3 mjeseca, ne znam, nije izvjesno kad ćemo se naredni put vidjeti, tako da je to definitivno nešto o čemu možda najviše razmišljam. Sigurno je da će to biti susret pun emocija, naravno kriza je u svijetu, a ti susreti nakon ovako teških trenutaka za svakog od nas su sa dragim osobama uvijek nešto jako posebno i jako lijepo. Apsolutno, slažem se. Damire, hvala ti lijepa na ovom lijepom razgovoru. Mi smo popili, kako si ti rekao, online kafu. Ja sam imala, nisam je baš nešto bila, tekao je razgovor cijelo ovo vrijeme. Ja se nadam da će uskoro biti prilike da se i u Maglaju sretnemo na nekom lijepom mjestu i da porazgovaramo o svemu onome što je evo, ostalo iza nas i kako smo preživjeli ovu pandemiju. Nadam se, pa da tu kafu popijemo uživo, što bi rekli, ja. Hvala ti puno i želim ti naravno svako dobro. Hvala vama i hvala još jednom na pozivu što ste me se sjetili. Veliki pozdrav.